Župa Svetog Mihajla najveća je župa Dubrovačke biskupije s preko 11.000 vjernika, dok sljedeća najveća broji tri puta manje. Već duže vrijeme postoji potreba da se župa Svetog Mihajla na neki način podijeli. Pošto se sam Babin Kuk i to područje da i dalje viš, ide u izgradnju i tu će se dosaditi nove obitelji, biskupija je evo već u zadnjih sigurno deseta godina razmišljala o potencijalnoj lokaciji gdje bi se moglo napraviti novi neki pastoralni centar koji bi bio središte nove župe. Znači dok budu faze nekako izgradnje, radova, to će naravno kao i do sada pokrivat sve župa Svetog Mihajla, sad je tamo župnik Don Robert, a u budućnosti onda kad se jednog dana zbilja dođe do posvete crkve na tom području, onda će biskup imenovati župnika za to, za to područje Babinog kuka. Stanovnici Solituda prepoznaju vrijednosti koje bi nova župa mogla donijeti u dio grada koji sve više raste. Pa mislim svakako da je to dobro što se tiče zajednice i doprinosa, a i ako se radi tu na ovom dijelu gdje se, gdje se sad trenutno nalazu automobili i pjesak, tako mislim, definitivno će i ljepše izgledati i mladi mladima će biti ljepše svakako. Pa dobro je, pa nek se izradi neka. Samo ne sad, da je zelenila, to je problem. Prema riječima generalnog vikara, novi bi centar uz pastoralnu skrbi i crkvu ponudio još neke sadržaje. Nama je trenutno i želja, pošto prostor Karitasa nije adekvatno riješen, da se ustaje pastoralni centar, da riješe i skladište, odnosno prostorije Karitasa Dubrovačke biskupije. Datum početka gradnje pastoralnog centra još uvijek nije poznat.